Dakle, kao što je kolegica Jelena rekla, u četvrtak se glasa o našim prijedlozima zaključka. Zaključke smo stavili uz izvješće o radu u Europskom vijeću koje je predstavio premijer prošli tjedan. Imamo pet ključnih zahtjeva. Prvi je da se hitno intervenira u Europskom vijeću u smjeru dogovora svih zemalja članica da se zahtjeva momentalni prekid vatre i momentalni prekid svih vojnih aktivnosti na području Gaze, zapadne obale i istočnog Jeruzalema. Dakle, mi ne pristajemo i ne tražimo humanitarni prekid vatre, nego prekid vatre i prekid vojnog djelovanja. Također da Hrvatska zahtjeva od Europskog vijeća da sukladno međunarodnom humanitarnom pravu i ženevskim konvencijama traži otvaranje istrage o ratnim zločinima i zločinima protiv čovječnosti počinjeni nad civilnim stanovništvom i Gaze i Izraela. Da traži izradu operativnog plana financiranja i kontinuirane dostave humanitarne pomoći Gazi, te obnove osnovne zdravstvene infrastrukture koja je uništena u strašnim bombardiranjima u proteklih mjesec dana. Također, da se Hrvatska založi u Europskom vijeću da se traži prestanak okupacije i Gaze i istočnog Jeruzalema i zapadne obale. Također, da se Hrvatska založi u Europskom vijeću da Europa pokrene hitnu diplomatsku akciju koja će voditi rješenju s dvije međusobno priznate države koje svojem stanovništvu kao i stanovnicima druge susjedne zemlje mogu garantirati suživot, mir i sigurnost. Pozivam sve zastupnike i zastupnice i sve klubove zastupnika, sve političke stranke koje jesu zastupljene u parlamentu da u četvrtak pokažu da Hrvatska čvrsto stoji iza svojih osnovnih principa, iza vrijednosti koje su navedene u članku 3 Ustava, od kojih je jedna od tih vrijednosti i mirotvorstvo, te da čvrsto stoji iza ono malo međunarodnog pravnog poretka koliko nam je ostalo i da tražimo da se on obnovi upravo na ovom pitanju. Izvolite ako ima.